Ti gledaš Studomat TV by Halo, tvoj vodič kroz studentski život. Korisne informacije za studente koji nisu zadovoljni sa svojim pamćenjem. Popodnevni drijemež možda je rješenje za vas. Nedavno istraživanje pokazalo je da drijemanje u trajanju od 10 do 20 minuta jako dobro utječe na organizam. Pojačava reflekse, podiže nivo energije, poboljšava raspoloženje i pamćenje te bistri misli. Neki stručnjaci preporučuju da popodnevno drijemanje ne bude duže od 20 minuta, jer ako produžite za samo 10 minuta, bit će vam se teško razbuditi. No, to ne znači da i drijemanje koje traje duže od 20 minuta nije korisno za zdravlje. Kako biste se nakon popodnevnog spavanja osjećali još odmorniji i spremniji za nastavak dana i izvršavanje obaveza, probajte sljedeći trik. Prije no što zaspite, popijte kafu. Kofeinu treba otprilike 20 minuta da ga tijelo apsorbira. Tačno onoliko koliko traje popodnevni drijemež.